Gospodine Sessions, dobrodošli u vijesti RTVA. Evo za početak, je li vam ovo prvi posjet Hrvatskoj i kako vam se ovdje sviđa? Da, ovo je moj prvi posjet Hrvatskoj, oduševljen sam, sve je predivno. Moja pomoćnica gotovo svake godine dolazi ovdje na odmor i niti ja se nisam razočarao. Što ste sve čuli o našoj zemlji? Čuo sam puno o hrvatskoj obali, poznata i diljem svijeta. Američki ste senator iz Alabame i republikanac ste. Možete li prokomentirati rad predsjednika Baracka Obame? Well, we're having a big disagreement right now, mainly over spending. The Republicans are concerned about the size of our debt. Naša mišljenja veoma se razlikuju. Mi republikanci zabrinuti smo za visinu našeg duga i za način na koji trošimo novac. Došli smo do točke kada po zakonu više ne možemo povećavati dug, te stoga mislim kako ćemo morati mijenjati zakon. Predsjednik uglavnom čini kozmetičke promjene, no mi mislimo kako će se morati radikalnije pristupiti tom problemu. Smanjiti rashode nužno je jer ništa se ne mijenja preko noći. I to je jedan od glavnih problema u Washingtonu ovih dana. Amerika je očito bila spremna za prvog predsjednika afroameričkog podrijetla. Mislite li da će doći vrijeme i za ženu predsjednicu? U to ne sumnjam, možda žena iz redova republikanaca. Ali moram priznati da je izbor Baracka Obame bio povijesni trenutak i njegov izbor ujedinio je Amerikance. Ljudi su stvarno bili željni probijanja tadašnjih barijera. Jeste li možda upoznati sa radom naše vlade i imate li neki savjet za premijerku Jadranku Kosor? Mislim da je važno smanjivati dug i poraditi na ekonomiji. Moramo znati kako ne možemo trošiti novac koji nemamo i za vašu i moju zemlju to je vrlo važno. Inače će sve dugove otplaćivati naši unuci. Trošenjem novca kojeg nemamo uzimamo ono dobro iz budućnosti. Iako je i to ponekad opravdano, danas što čine mnoge zemlje svijeta. Ja mislim da će to u budućnosti donijeti samo još više štete. 2013. postaćemo punopravna članica Europske unije. Hoće li nam to pomoći? Well, the United States supports Croatia's entry into European Union. Amerika snažno podupire ulazak Hrvatske u Europsku uniju, no iako to ima svojih prednosti, svi koji misle kako će to odmah riješiti sve probleme jako se varaju. Morate biti privlačni investitorima, treba stvoriti klimu u kojoj se svako ulaganje isplati. Narod mora znati kamo je otišla svaka kuna iz proračuna. To je često škakljiva situacija jer izabrane vlade obično misle da ako su izabrani mogu trošiti novac kako oni to žele. No o svemu treba odlučivati narod. Ako vlada ne služi narodu, svoj posao tada ne obavlja kako treba. Hoće li ulazak Hrvatske u Europsku uniju promijeniti odnose Hrvatske i Amerike? Our two countries? I don't know a lot, but I think it probably gives you at least... Ne znam mnogo o tim odnosima, ali ulaskom Hrvatske u Europsku uniju netko će vas drugi zastupati kao dio zajednice. No Amerikanci vjeruju u Hrvatsku i vaše potencijale za daljnji razvoj. Općenito je ova regija svašta pretrpjela u prošlosti i preko noći ništa nije moguće riješiti, ali Hrvatska ima znanja i može se usporediti sa bilo kojom zemljom na svijetu po kvaliteti obrazovnog sustava. I svakako još bolji dani sigurno dolaze. We're hopeful that even better days are ahead. I za kraj, planirate li se ponovno vratiti u Hrvatsku, no kao turist možda? I would love to. I would love to spend some time here. Volio bih to naravno ukoliko posao to i dozvoli, jako se veselim. But it's been a good day today and I look forward to touring this afternoon. Senatore Sessions, hvala vam na gostovanju u našim vijestima.